Grad Lepoglava po drugi puta bio domaćin sastanka načelnika i gradonačelnika s područja Haloza i Zagorja, turističke zone koja obuhvaća 15 pograničnih općina, 8 hrvatskih i 7 slovenskih, s ciljem zajedničke suradnje na području turizma, gospodarstva i drugim aktivnostima. Sastanku su osim načelnika i gradonačelnika općina i gradova s područja turističke zone Haloze Zagorje sudjelovali između ostalih i predstavnici projektnih ureda iz obje zemlje. Dosadašnja suradnja, druženje i dobrosusjedski odnosi nastavit će se i dalje, a raditi će se na novim projektima i aktivnostima, naglašeno je. Potrebno je iskoristiti potencijale koje ima ovaj kraj, kako bi se na taj način iskoristila sredstva iz fondova Europske unije, zaključeno je u Lepoglavi. Ovaj današnji sastanak bi potencirao na nekoliko načina. Prije svega, grad Lepoglava je partner na tom projektu Haloze Zagorje. A to znači da ima itekako dobrih i vrijednih potencijala koji se tiče razvoja našeg turizma. A za razvoj turizma u grad Lepoglava itekako imamo mogućnosti i također taj razvoj je temeljen i na svim strateškim dokumentima koje je donio grad Lepoglava. Posebno spomenuo i regionalizam. Zaista mislimo da ove potencijale koje imamo možemo itekako dobro iskoristiti zajedno sa svim našim susjedima, kako sa hrvatske, tako i sa slovenske strane. I posebno je spomenuo da ovi projekti realizirani pomoću sredstava iz fondova Europske unije, koje je grad Lepoglava također ima puno iskustva i vidimo da je u budućnosti naš razvoj temeljeni na fondove Europske unije. Iako su neke projektne aktivnosti s hrvatske strane, kao što su kulturno-turističko-informativni centar, vinska cesta Klampotic, razvoj vinarstva i vinogradarstva u općini Cestica, vinski podrum u Jesenju i izgradnja šetališta oko crkve Svetog Ivana i Svetog Jurija u Lepoglavi već pripremljene, sudionicima je upućen poziv o dostavljanju prijedloga novih projekata do sredine lipnja. Sve općine i gradovi mogu se sa 15% vlastitih sredstava uključiti u projekte kao nositelji ili pak partneri. Mi imamo jako puno potencijala, svaka općina ima svoje specifičnosti. Krenimo od Cestice koja ima vinovodno područje, vinske ceste, isto kao i vinica sa goetumom, voća, špirja, vindija i cjelokupno nalazište pra čovjeka. Zatim Krenovnik, Dvorac, Krenovnik, Bednja, Trakošćan i okolno područje, Ravna Gora, Lepoglava, Pabenski kompleks, slike Rangera, Čipka, Lepoglavska. Znači imamo bezbroj potencijala, a osim toga to smo već sve prikazali u filmu koji smo snimili o turističkoj zoni Haloze Zagorje, a moguće je sve potencijale vidjeti i na internet stranici www.halozezagorje.eu. Obzirom da su još 2004. godine sve općine i gradovi potpisali sporazum o sudjelovanju u turizmu, upravo će se i na tom području najviše raditi u idućem razdoblju. Tako će se razvoj turističke zajednice u zoni uskladiti zajedničkim projektima, a koordinaciju će izvršiti projektni uredi sa hrvatske i slovenske strane. Dogovoreno je održavanje zajedničkih manifestacija na kojima bi se okupljali mještani i turisti s obje strane granice. Za slovensko stranje pač to sudjelovanje je zelo pomembno, mesto kar dansko ljudje, ki živimo ob meje. Također je za slovensku stranu vrlo važno naše sudjelovanje. Ljudi koji žive uz granicu ipak su u privilegiranom položaju u pogledu razvojnih mogućnosti. Ovakvo sudjelovanje nam puno znači ne samo na području turizma, već i na ostalim gospodarskim područjima. Sudjelovanje ima i društveni značaj zbog suradnje sportskih, vatrogasnih i sličnih udruga. Tudi društvenega udejstvovanja različnih pač sportnih društva, gasilskih društva, tudi turističnih društva i podobno. Na sastanku je definiran rad savjeta turističke zone. Načelnici općina, gradonačelnik grada Lepoglave te predstavnici projektnih ureda okupit će se u savjetu koji će se sazivati po potrebi najmanje jedanput godišnje, kako bi se razmotrila pitanja vezana uz funkcioniranje zone te plan i program rada zajedničkih aktivnosti za tekuću godinu.